Dragi gledatelji, u današnjoj emisiji želim preporučiti jedan izvanredan prirodni lijek kojeg ja redovito koristim u radu sa mojim pacijentima, a može vam značajno pomoći ukoliko imate bolesno koljeno. Zapravo, ukoliko imate bilo koju bolest i oboljenje koje se naziva artritis, artroza i sl. I za pretpostavit ćemo da imate bolove, otekline, upale u vašem koljenu i da vi šta god da radite mjesecima, godinama, vam se situacija pogoršava. Jer vi ne znate utjecati na vašu upalu, vaše probleme na najbolji siguran način, a današnjoj emisiji će biti izvanredan prirodni lijek. Saznaćete koji je to prirodni lijek, koji su njegove zdravstvene blagodati. Kako se taj prirodni lijek koristi, to ću vam reći na kraju emisije, jer je jako bitno za reći, i čak ću vam reći koje osobe ne smiju konzumirati ovu vrstu prirodnog lijeka radi potencijalnih nuspojava. Želim da danas prepoznate i upoznate jednu biljku koja se naziva cimicifuga, koja još ima naziv Actaceae racemosa, ili još ju možete naći pod imenom crni kokoš. Ono što je danas interesantno za reći, ova vrsta biljke je podrijetlom iz Sjeverne Amerike i prva saznanja o njezinim nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima zapravo dolazi od onih nativnih Indijanaca. Nativni Indijanci su primijetili davno da kada uzimaju ovu vrstu biljke u obliku čajeva, tinktura ili drugih vrsta verzija, vi imate značajno smanjeni probleme sa zglobovima. Nisu manje bolili leđa, kukovi, koljena, jer su primijetili, i to naravno ide sa koljena na koljeno, kako ova vrsta biljke smanjuje probleme sa upalama. Jer ključ vaših problema između ostalog će biti upala. Upala uzrokuje bolove, otekline i ukočenost, međutim vi kada uzimate ovu vrstu biljke, budite sigurni nakon određenog vremenskog perioda da će vam imati manje bolova, ukočenosti i oteklina, specijalno u situacijama vezanim sa vašim koljenom. Vodite računa isto tako da ova vrsta biljke, Indijanci su je koristili za različite indikacije, od liječenja upale grla, malarije, prehlade, te za regulaciju menstruacijskog ciklusa. I ono što me zapravo htio reći, i još jedna velika zapravo vijest, moji dragi gledatelji, prije nego što nastavim. Moju prvu knjigu, za koju već vjerojatno znate, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, je u prodaji i od sada možete ovu vrstu knjige kupiti na njemačkom, apsolutno na engleskom i na poljskom jeziku. I to super jednostavno kupite na internetskoj stranici www.mariolab.eu, gdje onda mi ovu moju knjigu dostavljamo šiljem svijeta zapravo na vašu kućnu adresu. I vi kada imate bolesne zglobove, nešto što se naziva isprekidanim postom može značajno pomoći. Jer u samoj knjizi imate detaljno opisano što se to zapravo radi sa isprekidanim postom i kako on pomaže kod bolnih zglobova. I kada kombinirate isprekidani post i kombinirate recimo konzumiranje crnoga kokoša, vaši zglobovi će biti puno bolji. Izvanredan je prirodni lijek za specijalno sve vas koji patite možda od potencijalno osteoporoze. Ovaj prirodni lijek će vam pomoći. I isto tako je izvanredan prirodni lijek za sprečavanje nastanka grčeva. Apsolutno se može koristiti crni kokoš. Vodite računa da ovaj prirodni lijek za nesanicu, smanjivanje rizika od dijabetesa i sindroma policističnih jajnika. Smanjuje anksioznost i depresiju, a hormon serotonin je odgovoran za osjećaj ugode i blagostanja. Studije pokazuju da crni kokoš stimulira rad serotonina i na taj način smanjuje stres, depresiju i anksioznost te potiče osjećaj ugode i sreće. Izvanredan je prirodni lijek za jetru, za bubrege, za srce, krvne žile i puno toga što vam danas u emisiji neću pričati. Ključ je da shvatite da vaši bolni zglobovi i recimo bolesna koljena će ići na puno bolju situaciju ako uzimate sami crni kokoš. Kako se zapravo uzima crni kokoš? Možete ga kupiti u obliku tableta, tinktura, ekstrakta ili čaja. Važno je kupiti biljne pripravke od uglednih proizvođača koji osiguravaju da njihovi proizvodi su vrhunske kvalitete. Opća preporuka je da se između 40 i 80 mg dnevno koristi kao standardizirani ekstrakt koji kupite u dućanima zdrave hrane. Dakle, ključ u bilo kojem liječenju prirodnog tipa biti će redovito konzumiranje kvalitetnih proizvođača. Dok nisam zaboravio, htio bih vas obavijestiti, to je jedna velika vijest. Ova moja prva knjiga o isprekidanom postu je naravno knjiga koja je, ajmo reći, prvi dio serijala. Uskoro će dolaziti nekoliko knjiga od mene
koje će biti vezano za prirodne lijekove. I upravo o crnom kokošu sam pisao mojoj, dakle zapravo drugoj knjizi koja se naziva apsolutno čudesni prirodni lijekovi, prvi dio koji uskoro izlazi. I u njoj vam apsolutno navodim da morate znati, nažalost, veliki broj prirodnih lijekova koje vi kupujete nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Konkretno znači da kupujete prirodne lijekove na pamet, uzimate ih na pamet i uzimate ih od loših proizvođača, loše kvalitete. Realno kad vi takav prirodni lijek uzmete, zaboravite da će vam nešto pomoći. Tako i ovaj crni kokoš. Ako ste vi uzeli crni kokoš da bi sebi pomogli kod bolnih zglobova, a ako je od lošeg proizvođača, loše kvalitete, nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Ključ je da se posavjetujete sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima, a specijalno ukoliko vas interesira prirodno liječenje. Onda uzmete crni kokoš od proizvođača za kojih oni znaju da su izvanredni i onda vam on itekako može pomoći. Ako koristite tinkturu, uzmite količinu koja je jednaka 2 do 4 ml dnevno i ta se količina može uzimati 1 do 3 puta dnevno, pomiješana u vodi i čaju. Recimo, tinktura je jednostavan način unosa crnog kokoša. Evo vam još jedna informacija. Možete popiti specijalnu vrstu, ajmo reći, čaja, a koji ćete mi od danas naučiti jednu novu riječ koja se naziva dekokcija. A dekokcija je zapravo riječ koja govori kada vi imate dijelove biljke. Tvrde dijelove biljke, kao što je recimo crni kokoš, i radite recimo čaj od crnog kokoša, nazvat ćemo ga dekokcija. Zašto? Jer ovi tvrdi dijelovi biljke, kada ih pravite, vi njih morate iskuhavati puno dulje. Zato ću vam preporučiti, uzmite 300 ml vode i stavite 2 male šičice korijena od crnog kokoša u vodu. Zakuhajte, smanjite vodu na minimum i iskuhavajte ovakvu vrstu korijena od crnog kokoša 20 do 30 minuta. Nakon toga ćete imati dekokciju koja mora biti izuzetno krcata nutrijentima i ovakvu vrstu napitka pijete 1 puta dnevno. I onda će vaše koljeno biti na puno boljoj situaciji. Recimo, ako konzumirate 30 dana zaredom, pa napravite recimo 15 dana pauze, pa opet možete ići iz početka. Morate shvatiti, prirodni lijekovi se, rekao sam, ne uzimaju na pamet. Vi nikako i ne smijete uzimati svaki dan. Još napomena. Kao i svaki prirodni lijek, ponekad može izazvati određene vrste nuspojava. Ljudi koji piju velike količine lijekova, ne smijete istovremeno piti lijekove kemijskog tipa i ove prirodne lijekove. Imate problema toga tipa, dakle ne smijete. Apsolutno osobe koje imaju problema recimo sa probavom, moraju itekako razmisliti da li smiju koristiti ovaj prirodni lijek. Apsolutno vodite računa da nekoliko istraživanja pokazuju neumjereno konzumiranje crnog kokoša može izazvati nelagodu u želucu, glavobolje, proljev, mučninu i povraćanje, zatvor, nizak krvni tlak i probleme sa samom težinom. Apsolutno ne smijete konzumirati ovaj prirodni lijek ako ste dojilja, ako ste trudnica i rekao sam ako pijete druge vrste kemijskih lijekova. Jednostavno ne smijete. I sve što radite u suradnji sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima. Međutim, za nas mi je bitno za reći. Apsolutno veliki broj osoba koji pravilno koristi crni kokoš za bolesne zglobove, ali za puno drugih problema možete imati apsolutno blagodati. I moji dragi gledatelji, ja na mome kanalu u zadnjih 4 godine sam napravio tisuće video zapisa o prirodnim lijekovima i prepoznavanjima bolesti. A od toga je barem nekoliko stotina vezanih za prirodno liječenje bolesnih zglobova. Pogledajte ovdje dolje ispod video zapisa, imate jedan specijalni link gdje će biti playlista nekoliko stotina video zapisa koje sam ja radio o bolesnim zglobovima, tako isto za probleme sa koljenima. Pogledajte ispod, izaberite si video zapise, mislim da će vam biti od velike pomoći. I moji dragi gledatelji, hvala najljepše što me pratite, naravno pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.